Dobroveče. Dobroveče. Jel se možda baviš ti muzikom inače ili amater? Amaterski sam. E pa još mi je to draže čut. Ovo je jako zrelo, jako lijepo. Intonacija čista, trileri čisti. Osmijeh, styling. Neću reći da je savršeno i idealno, ali u svakom slučaju za svaku pohvalu. Hvala. Molim. Arnela, dobar večer. Dobro večer. Eto, ja bih potpisao ovo što je rekao moj kolega Šantić. Samo bi još dodao da moraš nastaviti tako kako sad pjevaš. Sa godinama doći će jedno dobro iskustvo i ti ćeš biti kompletan solista prave Sevdalinke. Hvala. Dobro večer, Duša. Dobro večer. Sljedeće ću reći. Prilično solidno interpretiranje uz jednu malu ispravku, upozorenje više, a to je da obratiš pažnju na tom visokom tonu, da budeš malkice sigurnija, da mi ne kliziš. Malo kao da si nesigurna. Inače, sve ostalo je u redu, nastavi da radiš i sve će biti dobro. Sejdef Majka Buđaše, Sevdalinka iz Komšiluka, ti si to lijepo otpjevala. Ja vjerujem da bi ti otpjevala i bosansku Sevdalinku isto tako lijepo. Ja sam zadovoljen. Hvala. Sve ću da se složim sa svim izjavama, ali opet ja moram nešto malo reći. U početku su bila nesigurna. Znaš, ti treba ti samo malo sigurnosti. A primijetila si zašto da sada ne pričam. E, hvala ti lijepa. Hvala. Prijatno. Sretan rođendan ti, sretan rođendan ti. Arneli je danas rođendan, ovdje je njena majka. Da li ste zadovoljni? Zadovoljna sam, prezadovoljna. Evo nam je Arnela. Sretan ti rođendan. Da li si čula što su kolege ti otpjevale pjesmu? Jesam i hvala vam lijepo svima. Jesi li zadovoljna? Čuli smo pohvale. Pa, poprilično sam zadovoljna, stvarno. Jesam, imala sam tremu i to se jest na mene odrazilo. Stvarno, imala sam greške i znam gdje sam griješila. Da. Jer je gospođa Berak rekla da si na jednom dijelu bila nesigurna, ali si svjesna toga. Jeste, normalno, tačno znam gdje sam pogriješila. Sljedeći put da ispravimo to i bit će odlično. Hvala ti puno. Hvala.